Dobar vam koji večer s dio dana. U sklopu ovog videa pokazat ću kako izraditi dječju aktivnost koju sam nazvao zadaci s pikselastim iznenađenjem. Ako do sada niste vidjeli tu aktivnost, riječ je o aktivnosti u kojoj dijete rješava zadatke i kako ih rješava, odnosno unosi točne odgovore, tako se pored zadataka stvara slika nečega što mu je blisko ili zanimljivo. Pa recimo ovdje imamo matematičke zadatke množenja. Kako ja unosim točne odgovore, pokraj se stvara slika. Recimo, unesem netočan odgovor, kao što sam unio u zadnjem zadatku, ne stvori se dio slike. Kad unesem točan odgovor, onda se stvori. I tako smo ovdje dobili Super Mario. Ideja ovakve aktivnosti je da djecu više motivira za rješavanje zadataka, vježbanje i slično. I kako ovako nešto napraviti? Pripremio sam 4 šarolika zadatka. U prvom zadatku imamo opet matematičku operaciju, ovo je plus zbrajanje i odgovor je broj. U drugom zadatku imam informaciju iz informatike gdje treba unijeti tekst kao odgovor. U trećem zadatku imam zadatak iz fizike, opet unosimo tekst, a ovaj put ćemo obraditi 2 moguća odgovora. Recimo da se unese Newton po našem ili Newton na engleskom. Te zadnji zadatak je jednadžba iz kemije, gdje imamo više odgovora i dijete mora unijeti sva 3 odgovora da se stvori dio slike. Ok, kad smo odlučili koje zadatke će dijete rješavati, na kojim mjestima su odgovori i koji su točni odgovori, možemo krenuti sa izradom slike. Označit ćemo ova polja, recimo do slova Z. Vratit ću se na prvi stupac, na desni rub, sve dok mi se ne pojavi ovaj znak, kakav plusić recimo. Kliknut ću lijevom tipkom miša i pomicat ću se lijevo, do 24 piksela. Kad dođem do 24 piksela, sad baš ne ide, evo. Pustim, dobit ću tu kvadratiće. I sad unutar tih kvadratića napravit ću nekakvu sliku. Recimo možemo ovdje dodati, da vidimo koje ćemo, možemo ljubičastu. Tu stavimo, označim polje, odaberem boju i stavim. Ovdje recimo onda mogu staviti neku drugu boju, plavu. Zatim dalje, osim pojedinih polja, mogu označiti više polja uzastopnih. Recimo ovdje označim ova 3 polja i odaberem zelenu boju. Također mogu označiti neko polje, držati tipku Ctrl i označiti neko drugo polje koje nije uzastopno. I sad tu dodamo recimo crvenu boju. I tako smo napravili nekakav šareni smajlić. Koji je idući korak? Idući korak je znači odabrati dio slike i povezati ga sa zadatkom. Recimo za prvi zadatak želimo da su ova 2 dijela slike vezana. Označim ih, znači prvi, Ctrl držim i onda označim drugi. Nakon toga idem na Conditional Formatting, odaberem stavku New Rule, kliknem na nju i ovdje od vrste pravila odaberem zadnje, koje kaže da ćemo koristiti formulu da odredimo formatiranje. I ovdje unosimo formulu. Formulu započinjemo tako da napišemo znak jednako. Nakon toga odaberem polje gdje će biti naš odgovor. To je ovo polje. Poslije toga stavim znak za različito. U Excelovoj formuli to je manje pa veće. I nakon toga navedem točan odgovor, 18. To znači, ako u ovome polju imamo vrijednost koja nije 18, što će se dogoditi? Polje neće biti obojeno. Kliknem OK, uzmem OK, još uvijek imamo tu ta 2 dijela. Ako je to polje prazno, kao što će biti na početku rješavanja, ta 2 dijela nestanu. Ako se unese netočan odgovor, također ga nema. Sve dok ne unesemo točan odgovor.
U idućem zadatku umjesto broja imamo tekst, slično je, samo imamo malu razliku. Recimo da ćemo ovaj dio promijeniti. Označim ga, opet idem na conditional formattings, new rule, opet ovo zadnje, napišem jednako, odaberem polje sa gdje ide odgovor, opet stavim znak različito i ovaj put tekst navodim unutar dvostrukih navodnika. Broj unosimo izravno, kada imamo tekst, unosimo ga unutar dvostrukih navodnika. Još na kraju napravim format, ok. Uzmem ok, imamo točan odgovor, pa imamo taj dio slike. Ako uklonimo odgovor, nemamo ga. Ako unesemo krivi, nemamo ga. Zgodna stvar je ako unese se i malim slovima, također će prihvati kao točan odgovor. U idućem zadatku imamo Newton kao odgovor, a mi želimo da se prihvati i ovaj način unosa. I recimo da želimo ova dva dijela za taj zadatak. Označim ih, opet idem na conditional formatting, new rule, zadnja stavka, počnem pisati formulu. Ovaj put ću započeti sa end. To je funkcija koja prihvaća više parametara i svaki od njih mora biti istinit da sve skupa bude istinito. Unutra ću zatim, kao što smo ranije, označiti polje. Stavit ću da je različito od nutno. Zatim navodim točku zarez, kažem da je prvi izraz gotov, prelazim na idući. Opet označavam polje, stavljam da je različito i sada navodim engleskom nazivu i zatvaram zagradu. Znači ovdje imamo dva izraza. Da je vrijednost toga polja različita od Newton na hrvatskom, te da je vrijednost toga polja različita od Newton na engleskom. I rekao sam na početku and i, znači mora vrijediti i ovo i ovo. Odradim format, kliknem OK, vratim se ovdje, Newton prihvaća. Unesem. Također prihvaća. Ako unesem nešto krivo, nestane. Za kraj još imamo jedan zadatak gdje treba izjednačiti vrijednosti u formuli, odnosno u jednadžbi. Znači 2H2, dvije molekule vodika plus jedna molekula vode, daje dvije, jedna molekula kisika daje dvije molekule vode. Znači dijete mora unijeti 2, 1, 2 da bude prihvaćeno kao točan odgovor. To ćemo vezati za ova preostala dva piksela. Opet conditional formatting, new rule, zadnje. Započnemo sa jednako. Ovdje kad imamo više odgovora koje ćemo povezati, koristimo or, to je ili. Opet otvorimo zagradu. Sada uzimamo prvo polje i kažemo da je različito od 2. Imamo točku zarez, odabirem drugo polje, kažem da je različito od 1. Točka zarez, treće polje, različito od 2. I zatvorim. Znači imamo tri uvjeta i moraju vrijeti, znači imamo ili onda. Znači ili ovo, ili ovo, ili ovo. I sad opet uzmemo no color, uzmemo OK, imamo njih. Ako slučajno ovdje umjesto 2 unesemo 1, nestane. Također ako na nekom drugom mjestu pogriješimo, nestane. Moramo sva tri točna odgovora unijeti da bi se prihvatilo kao rješenje. I sad sve to izbrišemo i damo djetetu. Dijete dođe, počne rješavati, 7 plus 11 je 18, stvori se dio slike. Ovdje unese HTML, stvori se dio slike. Ovdje unese Newton, malim slovima, stvori se dio slike. 2H2 plus 1O2 jednako je 2H2 i dovrši se slika. Ako ste slučajno neko pravilo pogriješili, možete doći do njega, znači idete na conditional formatting, manage rules, odabirate this worksheet i imate navedena sva pravila.
Sada ko želimo promijeniti, odemo na edit rule i stavimo tu da mora biti recimo 15. Uzmete OK, ovdje točan odgovor kad 15 bit će taj dio. Onda i zadatak treba ispraviti, 7 plus 8, 15. Također možete označiti dio fotografije, dio slike, otići na Condition Formatting, Manage Rules. I on će prikazati pravilo koje vrijedi za polje koje je odabrano. Također možete odabrati i cijelu sliku, pa uzeti Condition Formatting, Manage Rules, on će onda prikazati sva pravila. Ukratko, to je to. Nadam se da će vam ova vrsta aktivnosti biti od koristi.